Dobro večer, poštovani gospodine predsjedniče Vlade. To je početak pisma Slavka Linića Zoranu Milanoviću u kojemu se očituje o slučaju Spačva. Ispisao je Linić 3 stranice i na njima opleo po bivšoj šefici porezne uprave i stranačkoj kolegici. No malo koga više zanima što imaju reći Slavko Linić i Nada Čavlović Smiljanec. Čeka se potez njihova šefa koji prema priopćenju Vlade trenutačno razmatra Linićevo očitovanje. Nakon što je u očitovanju premijeru krivnju svalio na Nadu Čavlović Smiljanec, Slavko Linić večeras se kratko oglasio za Novi list. Kako su pred SDP-om za 20 dana izbori za Europski parlament, ne želim ni na koji način ugroziti šanse našoj zajedničkoj koalicijskoj listi ispraznim prepucavanjima preko medija. A mediji su mu za vrat danas navukli istražitelje USKOK-a. Jutarnji list objavio je da je porezni dug Spačve prebijen Linićevim potpisom, kojim je država za vrtoglavih 33,5 milijuna kuna otkupila 50 hektara zemljišta. U vještačenju koje je godinu dana poslije naložila Čavlović Smiljanec, taj je iznos bio 27 milijuna kuna manji. Da smo pravna država, da smo država koja je zaista u Europskoj uniji, uopće ne bi razmišljali o tome koja će strana prevagnuti. Ministar financija već bi trebao biti predan istražnim organima kojima bi satima trebao objašnjavati što je on zapravo radio posljednje 2,5 godine. Direktor Spačve Dario Puljis tvrdi da nema nikakve veze s napuhanom cijenom zemljišta koja je tvrtku spasila poreznog duga. Linića je tvrdi 3 put sretao na sastancima o predstečajnoj nagodbi Spačve. Nisam dogovarao nikakvo pogodovanje, a s kime sam kontaktirao može se vidjeti iz ispisa mojih brojeva mobitela. Onaj koji prodaje uvijek pokušava prodati najskuplje, a onaj koji kupuje najjeftinije. Prema informacijama iz Banskih dvora, u slučaju Spačva, Milanovića je detaljno uputila Nada Čavlović Smiljanec. Tek mali dio otkrila je kad je u srijedu podnosila ostavku zbog navodnog pogodovanja osječkom poduzetniku Željku Bilošu. Moj posao ravnateljice porezne uprave bio iznimno težak zbog stalnih podmetanja i opstrukcije koje su dolazile od pojedinaca iz Ministarstva financija. Linića je u sukobu s premijerom posljednjih tjedana žestoko branio riječki klan SDP-a. Danas tek kažu što god da je bilo, trebala je to rješavati stranka. Ako ima prljavog veša, prvo treba utvrditi da li je prljav, to utvrđuju valjda nadležni tijela i organi, a drugo, politička odgovornost i veš u smislu političke odgovornosti se pere u kući, jel? Je li problem samo u Liniću ili i u zakonu o predstečajnim nagodbama, kojim vladajući bez kriterija određuju komu se koliko oprašta? Premijer Milanović više od 2 godine bio je uvjeren da problema nema. Dakle, zakon po meni pokazuje puno više dobrih nego loših svojstava. Ako je bilo nešto loše ili nezakonito, zna se čiji je to posao. Ja mislim da nije, ali ne mogu to tvrditi jer vjerujem svojim suradnicima da kao što vidite, dajem ljudima veliku autonomiju. Liniću možda i posljednji put. Premijer za svog najagilnijeg, ali i najkontroverznijeg ministra navodno već traži zamjenu. U kontekstu Milanovićeva najpopularnijeg ministra, slučaj Spačva poseban je po tome što ga se prvi put dovodi u vezu s nečasnim radnjama na štetu državnog proračuna. Iako Slavka Linića afere nisu zaobilazile ni dosad, njegovu biografiju i karijeru prekopao je Miro Aščić. 65-godišnji ministar financija 2 put je odlazio na privremeni rad u Zagreb, oba puta nevoljko. 2000. kada je na inzistiranje Ivice Račana postao potpredsjednik vlade i 2011. nakon pobjede Kukuriku koalicije. Morat ćemo razmišljati i odvojiti socijalu od poticaja. Prije visoke politike Linić je u Rijeci strpljivo gradio poslovnu karijeru. Kažu da je bio apolitičan i kao diplomirani ekonomist mijenjao poslove dok nije postao financijski direktor rafinerije nafte. Potkraj 80-ih izazvao je skandal kada je tužio saveznu vladu zbog nabavnih cijena nafte i dobio sudski spor. Praktički nam državni činovnici vode vlast. U politiku je ušao 90-ih kada je postao gradonačelnik Rijeke i na tom mjestu ostao 10 godina. Navodno je u vrijeme Domovinskog rata pokušao nabaviti oružje, a umjesto pušaka dobio je granitne ploče kojima je onda popločio riječki korzo. Vršimo intenzivne pripreme, ali onom drugom dijelu to je civilna zaštita. 2000. jedva ulazi u vladu Ivice Račana. Spočitavalo mu se što je državnim novcem spašavao privatno brodogradilište Viktor Lenac, kojemu je vlasnik bio njegov kum Damir Vrhovnik. Spašavalo se Viktor Lenac i zaposlene. Potrošeno previše,
Zato sebe krivim. Optuživalo ga se da je dubrovački hotel Excelsior po višestruko nižoj cijeni prodao Goranu Štroku. Njegovo ime spominje se i u kontekstu uspona Roberta Ježića, koji je kupio Dioki u vrijeme dok je Linić bio šef nadzornog odbora INA-e. Nema korupcijskih afera, izmišljao ih je HDZ i sam ministar. U aktualnom mandatu postao je daleko najpopularniji ministar. Privatizirana su brodogradilišta, uveo je fiskalizaciju, no nije uspio uvesti porez na nekretnine, ali zato jest navući bijes Milanovića jer je do zadnjeg dana branio pomoćnika Branka Šegona i prijatelja Jozu Kalema. No hoće li uspjeti završiti ovaj mandat i oprostiti se od politike? Naš prvi gost poprilično je eksponiran u javnosti, ali se uglavnom pojavljuje u ulozi ekonomskog stručnjaka. Rijetko nastupa kao osoba koja ima povijest odnosa i sa Zoranom Milanovićem i sa Slavkom Linićem i sa SDP-om. Bio je nesuđeni premijer Zorana Milanovića, a sa Slavkom Linićem usko je surađivao kao ministar u vladi Ivice Račana. Dobar večer, gospodine Jurčiću. Dobar večer. Kao poznavatelj principa funkcioniranja SDP-a, ali i karaktera Zorana Milanovića i Slavka Linića, kako tumačite ovo što se događa? Pa ovo je, može se reći, očekivan događaj, jer očito vlada je došla nepripremljena, jer je koncept gospodina Zorana Milanovića nije predviđao da se unaprijed pripremi strategija, da se pripreme okviri političkog djelovanja, da se pripreme procedure koje bi rješavale različite hrvatske probleme, da li su to gospodarski i socijalni, prepušteno je sve improvizaciji slučaju, tako da su uletili u jednu dosta nezgodnu gospodarsku i socijalnu situaciju nepripremljeni. Vjerojatno su imali dobre namjere, a dobre namjere u državi, ako nema i pripreme organizacije, procedura, onda dovode do ovakvih situacija. To je zapravo jedna situacija gdje se i sukobljavaju dva karaktera. Kakvi su to karakteri? Pa prije svega ja nisam uspio shvatiti koji je politički okvir koji gospodin Zoran Milanović definira, zato sam se i otišao iz SDP-a s jedne strane, a s druge strane Slavko Linić je jedan radišan, energičan čovjek i političar koji služi partiju, koji ima dobre namjere, ali međutim dobre namjere bez potpune organizacije vlade, bez sustava u kojem se djeluje, bez procedura, obično završava ovako. To su opet dobre namjere. A kako će završiti u konačnici? Pa u konačnici će završiti, vjerojatno se radi odnosom političke moći, to je neki dan i gospodin Zoran Milanović je rekao, nema prepirke sa premijerom, ako je neko u sukobu ili nazovi sukobu sa premijerom, onda taj ostaje, premijer odlazi, to je po ih hijerarhiji. Oni koji poznaju Slavka Linića kažu da Slavko Linić sigurno neće dati ostavku, da će recimo to tako mučiti do kraja Zorana Milanovića, da će ga morati smijeniti. Vi poznajete Slavka Linića, slažete li se s njima? Pa ja se slažem. Gospodin Slavko Linić ima jednu još uvijek veliku energiju. On je vjeran partiji, da tako kažem, on je vjeran poslu koji radi. Kad se on prihvati jednog posla, takva je barem suradnja sa mnom bila, odnosno moja s njim. Kad je imao nekad i drugačiji stav, ako ste imali vremena da ga uvjerite sa argumentima da je taj stav donekle nije ispravan, on to prihvati i kad prihvati on to sve odrađuje svojom snagom i svojom duplom snagom, tako kažem. Tako da on je jedan, i on to izjavlja da je jedan borac, u ovom slučaju nedostaje mu potpora, tako da mislim da će gospodin Linić u ovom slučaju svoju energiju istjerati do kraja, tim više što je on puno duže u partiji nego što je Zoran Milanović. Očekujete potez Zorana Milanovića vezano u Slavka Linića? Pa poslije evropskih izbora. Mislim da sada da su razumni... Dakle, mislite da će Slavko Linić do evropskih izbora ostati ministar? Da, ja mislim danas gospodin Linić izjavio, ali to je i politički racional, a mislim da je ostalo između njih toliko racionalnosti i odgovornosti prema stranci. Da racionalnosti ne bi se ni ovo događalo 20 dana prije izbora. Ovo je rezultat nepripremljenosti, nepredviđanja, pa ovo je njih zateklo. Profesore Jurčiću, hvala što ste bili gost Dnevnika 3. Hvala vama. Parafrazirana stara izreka mogla bi zvučati ovako. Kad SDP usmrkne, HDZ usvane. No baš u trenutku kad im je i u anketama svanulo, šef HDZ-ovaca Tomislav Karamarko ponovno je jednom izjavom izrečenom na stranačkom skupu uspio smrknuti dobar dio javnosti. I svatko u svojoj sobi, u svojoj kući, u svom dvorištu može misliti šta hoće, ali na javnoj sceni sigurno ne mora će poštivati vrijednosti na kojima se temelji Hrvatska država. A to je Domovinski rat, naši branitelji, naši poginuli, politička doktrina doktora Tuđmana i zašto ne reći na današnji dan i veliko djelo Gojka Šuška.
Javnost, mediji zatečeni u nedoumici. Je li ova Karamarkova izjava najava HDZ-ove diktature ili je pak pokušaj kupovanja dijela HDZ-ovih birača odanih liku i dijelu Tuđmana i Šuška? Ja bih bio skloniji ovoj tezi da je taj tip političkog govora ili diskursa dio političkog marketinga radi mobiliziranja dijela HDZ-ovih birača, a ne u kontekstu zavođenja nekog nedemokratskog poretka. Ne radi se ni o kakvoj najavi diktature. Radi se samo o tome da prije izbora za Europski parlament i na početku razdoblja u kojem počinje mirisati na parlamentarne izbore, gospodin Karamarko pokušava mobilizirati svoje biračko tijelo. Pojašnjavajući što je zapravo rekao, Karamarko se posipa pepelom i još jednom sve svaljuje na, kako je ustvrdio, njihove novine, misleći valjda na medije koji podržavaju ljevicu. To je izvađeno naprosto iz konteksta. Ja sam tu iskarikirao zato jer je to bio skup i branitelja, iskarikirao sam zato jer je to u jednom momentu bio moj izričaj, jer smo svi skupa bili emotivni. Ne tako davno na Karamarkovu nišanu našla se zvijezda petokraka. Danas oni koji ne štuju Tuđmana i Šuška. Tko ili što će na ciljniku biti sutra? Svaki kvartal europski povjerenik za ekonomske i monetarne poslove Olli Rehn daje gospodarske prognoze za članice Unije. Najnoviju proljetnu iznio je njegov zamjenik Kallas, jer Rehn je uzeo neplaćeni dopust zbog sudjelovanja u kampanji za europske izbore. No ni u Kallasovu premijernom nastupu za nas ništa dobro. Nakon što je ustvrdio kako vidi da u Hrvatskoj ima problema, Kallas je dodao: očekuje se da će ekonomija i dalje tonuti. Dakle, šestu godinu za redom. Prema proljetnim prognozama Europske komisije, u Hrvatskoj zima. Od svih zemalja Europske unije Hrvatska će uz Cipar biti jedina zemlja koja bi ove godine trebala zabilježiti gospodarski pad. Da nije bilo ovog zahtjeva komisije za rezanjem deficita Hrvatske države i proračuna za 2,3% BDP-a samo u 2014. godini, ja vjerujem da bi mi u ovoj godini imali značajan gospodarski rast. Pad BDP-a trebao bi iznositi 0,6% zbog niza faktora i posljedica vladinih mjera, sve u svrhu smanjenja deficita. Prema našem mišljenju, Hrvatska će u 2014. smanjiti deficit, a u 2015. dosegnuti predviđeni cilj. Naravno, na vladi je da provede reforme kako bi se povećala konkurentnost, a zemlja istodobno zadržala u zadanim fiskalnim okvirima. Smanjiti deficit i povećati konkurentnost nije formula Europske unije. Pokrenuti gospodarstvo zadatak je vladajućih već neko vrijeme. Mi uporno idemo prema nulu. Pa čovjek se mora zapitati, dakle, kakav je reformski potencijal tih dviju glavnih političkih stranaka, i HDZ-a i SDP-a, koji vode ovu zemlju od njezinog osamostaljivanja. O hrvatskoj proizvodnji, propalo je još 90-ih i općenito lošem gospodarskom stanju, mišljenje je, prenosi Reuters, dao i diplomatski zbor. Spas tvrde vide u relativno zdravom bankarskom sustavu i 43 milijarde eura vrijednoj ekonomiji. Mi već 10 godina imamo nacrte za većinu glavnih reformi, mislim da ih presporo provodimo i sad se nešto vidi i nešto se počinje, međutim pitanje je hoće li se one nastaviti istim intenzitetom. Dolazi nam europski parlamentarni izbori, pa predsjednički, pa sljedeće godine do kraja godine već je izborna godina i onda se u pravilu se tada zaustavljaju ove reforme. Europska komisija 2015. ocjenjuje kao godinu gospodarskog rasta za Hrvatsku i to za 0,7%. Država koju je Europska komisija u prethodnim izvješćima stavljala u istu skupinu s potonulom Hrvatskom, Ciprom i Grčkom, u ovom izvješću više nije na listi najlošijih. No taman kad se počela izvlačiti iz golemih gospodarskih problema, Sloveniju su zaskočili politički. Evo kako je službenu ostavku svoje premijerke objavila Slovenska nacionalna televizija. Dobro večer. Predsednica vlade Alenka Bratušek je odstopila. Kljub zelo spodbudni novici iz Bruslja, da se je Slovenija končno izkopala iz recesije, je država na poti že do četrte vlade v zadnjih 4 letih. Predsednika republike in predsednika državnega zbora sem danes obvestila, da odstopam z mesta predsednice vlade Republike Slovenije.
Odlazimo do Ljubljane gdje nas čeka urednik slovenske televizije Bojan Traven. Dobra večer, kolega. Dobra večer, Zagreb. Hoćete li imati novu vladu i parlament prije ljeta ili je vjerojatnija jesen? To će biti jasno u srijedu kad će biti susret predsjednika Boruta Pahora, predsjednika parlamenta sa pravnim stručnjacima, ali na kraju nije bitno kad će biti ovi izbori u 6. ili 9. mjesecu. Ova zemlja Slovenija je već šestu godinu u teškoj financijskoj i moralnoj krizi i još se nije reformirala, još se društvo nije moderniziralo, tako da ovih nekoliko mjeseci nije bitno. I vidim ovo pitanje i ovo histerizaciju u Sloveniji, kad će biti izbori u 6. ili 9. više kao neki medijsko-politički spin, kad stranke kalkuliraju koja će više dobiti glasova u 6. i koja će više dobiti glasova na jesen. A sudite li prema trenutačnom raspoloženju javnog mnijenja, hoće li u Sloveniji nakon izbora doći do političkih promjena ili stranački sve ostaje po starom, samo s nekim drugim ljudima? Mislim da bilo koja stranka će pobijediti i ostvariti koaliciju, treba reformirati društvo. Mi uz ovaj javni dug, ova vlada nas je zakreditirala na 80% bruto društvenog proizvoda, to znači na svakog Slovenca oko 14.000 eura. Mi uz ovaj dug nismo više suvereni, nego smo pod diktatom Brisela i financijskih trgova. Kakva će biti lokalna folklora uz ove sljedeće reforme, to je već drugo pitanje. Ako će biti više demonstracija, protesta i medijskih zapisa, to znači da je pobjedila desnica. Ako će biti toga manje, tada je pobjedila ljevica. S obzirom na ovo što ste nam rekli, kolika je vjerojatnost da se premijerka u ostavci ponovno kandidira? Danas su njezini pristaši u parlamentu osnivali nezavisni zastupnički klub i najavili osnivanje nove stranke pod taktirkom Alenke Bratušek. Danas se u Sloveniji više špekulira koje novo lice, koja nova stranka može pobijediti sljedeće izbore. Govori se o uglednom pravniku koji se bavi i etikom, gospodinu Miru Cerarju, koji ima dobar pedigre na ljevici jer je sin nekadašnje državne odvjetnice Zdenke Cerar i sin olimpionika Mira Cerarja, tako da ima dobar pedigre na ljevici i član je katoličke crkve, iskreni je vjernik, tako da tangira i desnicu i možda je on ovo ime koji će pobijediti na sljedećim izborima. O tom pitanju su mnoge špekulacije. I za kraj, ono što se nas ovdje u Hrvatskoj tiče, mogu li i kako rezultati ovih izbora utjecati na hrvatsko-slovenske odnose koji već godinama funkcioniraju po principu volim, ne volim? Izbori ne, ali u predizbornoj kampanji možemo doći do pitanja ulaska imperija Ivice Todorića u Mercator. To znači ponovno pitanje nacionalnog interesa, interesa prehrambene industrije i na kraju interesa radnika. Tako da će biti veoma zanimljivo u predizbornoj kampanji, ali mislim da na kraju neće biti promjena u odnosima između Hrvatske i Slovenije. Kolega Traven, hvala vam na ovim pojašnjenjima za Dnevnik 3 Hrvatske televizije. Na kraju Dnevnika 3 odlazimo u Slavoniju. Konkretno u općinu Đurđenovac, mjesto u kojem je voda poplavila ceste još tijekom dana, a za večera se najavljivalo da će ući i u kuće. Trenutačno stanje na terenu provjerila je Željka Živković. Nalazimo se nadomak mjesta Bokšić Lug, to je otprilike na pola puta između Našica i Donjeg Miholjca. I ovdje je u općini Đurđenovac situacija trenutačno najkritičnija. Voda još uvijek navire, noć će biti teška, međutim dobra je vijest kako bi nakon ove noći trebala uslijediti lagana stagnacija. Štete su više milijunske, pa mještani i općina Đurđenovac već najavljuju kako će tražiti od države saniranje šteta. Naime,
U općini ističu kako je do svega došlo zbog punih potoka rijeka i kanala koji su u vlasništvu Hrvatskih voda, a kako nam je rekao načelnik općine, Hrvatske vode ih ne prazne kako bi se spasila Miholjština. U svakom slučaju, ljudi su ovdje na terenu već 3 dana, mi se nismo uspjeli probiti do samog središta sela, jer evo, voda je svugdje oko nas. Međutim, kada i prestane nadirati, treba reći kako će se voda ovdje zadržati još narednih barem 5 do 6 dana. Eto, toliko za večeras iz Bokšić Luga. Toliko za večeras i od cijele ekipe Dnevnika 3. Sutra ga za vas pripremaju Siniša Kovačić i Denis Latin. Srdečan pozdrav!